Cijeli 22. godine, bez ikakvog obrazloženja, na prijedlog struke, dakle načelnika glavnog stožera, nakon konzultacija u službi, predloženi su, recimo, ovi ljudi za određene dužnosti. Predlagatelj je načelnik glavnog stožera, po zakonu. Srećom, to nije HDZ. Ali ministar mora dati suglasnost. Tek onda ja mogu potpisati. Dakle, ministar može biti tek takav obstruktor, što i je. Sjajno se slaže to ulazi. Prijedlog za vojnog predstavnika u NATO. Bez obrazloženja, gurnut u stranu, nekakva kvazi procedura u ministarstvu je ponovljena. Čovjek kojim je on namignuo da se kandidira, a samo mogu reći, nikada neće postati vojni predstavnik u NATO. To mjesto je prazno već mjesecima. Na takav način, to nije prijem u službu, to je najviše moguće imenovanje, ono je političko, ne stranačko, o tome mogu razgovarati s Plenkovićem, s ovim ventrikulistom, ne. Stipanović koji je bio, kontradmiral Stipanović koji je bio naš predstavnik u NATO, dakle u vojnoj službi može biti više od toga, može biti načelnik glavnog stožera, ali biti predstavnik u NATO, stalni predstavnik pri vojnom odboru, ne možeš. Trenutno ovdje kod mene radi u uredu. Bio je predložen za zapovjednika Hrvatskog vojnog učilišta. Čovjek posebno kvalificiran. Nemamo puno ljudi. Neće. Ko ti šiši? Naprosto frajer, to stavlja u ladicu. Brigadni general Tović, vojni zaslanik u UK, nije prošao. Brigadna generalica Garešić predložena je za čin general vojnice. Ona je naš prvi general. Ovo to neće potpisati. Pa da misli da je gura, ne znam, možemo li SDP ili neka konkurentska struja u HDZ-u. Brigadni general Fezić za čin general vojnika, opet, nije prijedlog političke stranke, nego struke, službe. Evo, neće. Stoji u ladici. Do nekog sljedećeg Božića nove godine, jer tako smo naučili raditi u HDZ-u u županiji. Inače, županija bi organizirala obnovu Banije. Sposoban župan bi one operativce koji rade sa županijom, inače na poslovima, rekao, ajde dajte vi nešto odradite, županija daje materijal. To je razina županije. Ni to nisu bili u stanju odraditi. Brigadni general Matković, za načelnika J4 u glavnom stožeru, dakle to je osoba koja je direktno pod načelnikom glavnog stožera, ne može, bez obrazloženja. Neću zato jer mogu. Brigadni general Pavićić, za načelnika J3, ista priča. Brigadni general Olović, ovo je osobno tražio načelnik glavnog stožera za još godinu dana. Njemu je presuđeno jučer naveče, kad je vidio da od 151 predloženog jedino on nije izvučen, zato je ovdje zapravo stroj negdje, ne stalo stroj. Evo, to je to.